Draga braćo i sestre, mnogo vremena unazad se govori o mom daljem političkom putu i daljem političkom angažmanu. Imam veliko zadovoljstvo da vas obavijestim da ćemo zajedno nastaviti naš politički put, našu političku borbu za bolju, prosperitetniju, jaču, pristojniju, dostojanstveniju Republiku Srpsku. Formirat ćemo jedan novi narodni front za Republiku Srpsku, jer jaka Republika Srpska treba i našoj matici Srbiji. Republika Srpska je naša otadžbina i imamo veliku odgovornost prema onima koji su nam je ostavili, koji su dali živote za nju, ali isto tako imamo obavezu i veliku odgovornost prema budućim generacijama, prema budućnosti naše djece. I stoga ne smijemo odustati, ne smijemo posustati, ne smijemo izgubiti nadu i vjeru u bolju budućnost, ali ovdje, na našim prostorima, tamo gdje smo rođeni, a ne da svoju budućnost tražimo po bijelom svijetu. Nisu nam slomili nepokolebljivi srpski duh i to je ono što me drži i sva vaša podrška koju sam dobila i na izborima, ali i nakon izbora kada su bila nešto teža vremena. Moram reći da u postojećem političkom okviru u posljednjih nekoliko mjeseci sam shvatila da i nemam baš podršku za onu viziju Republike Srpske koju ćemo zajedno ponuditi, jer je to, opet ponavljam, naša velika odgovornost prema budućim generacijama. Ne smijemo odustati, mi imamo veliku obavezu i na nama je velika odgovornost, ali na tom putu moramo biti zajedno, moramo biti odlučni i ne smijemo se pokolebati. Naš cilj jeste slom korumpiranog i nesposobnog režima zbog kojeg ljudi iz Republike Srpske bježe, ali isto tako da ponudimo viziju i sva ona programska načela koja sam i do sada zajedno s vama prezentovala i da u Republici Srpskoj prije svega cijenimo rad, poštenje, znanje i da nam vladaju zakoni, a ne odmetnute grupe. Hvala vam i znam da ćemo u toj borbi uspjeti, kao što smo i na izborima uspjeli, ali nam je pobjeda oteta. Mi ćemo je vratiti ne zbog pobjede za nas ili za bilo koga lično, nego to treba da bude pobjeda za Republiku Srpsku i za njenu budućnost. Hvala.